Nakon što je bitku za život izgubila teško bolesna žena koja se bez medicinske pomoći sama brinula o svom djetetu s poteškoćama u razvoju, preminulo je i dijete, najvjerovatnije od gladi. Majka i sin barem 10 dana su ležali mrtvi u porodičnom domu, pored živih komšija i socijalnih radnika. Ova jednoroditeljska porodica bila je evidentirana u Centru za socijalni rad, u kojem danas nije bilo dostupnih za novinare, pa je bez odgovora i pitanje koje tačno pravo i socijalne zaštite su ostvarivali. S obzirom na to da je povreda prava i socijalnog osiguranja krivično djelo, pitanja su postavljena i Okružnom javnom tužilaštvu. U odgovoru medijima, među ostalim, navode. Okružno javno tužiteljstvo Banja Luka poduzima mjere i radnje radi utvrđivanja činjenice smrti Slavice I i Željka B. Dežurni tužitelj naložio izvršenje obdukcija bez životnih tijela. Policijski djelatnici poduzimaju mjere i radnje koje je naložio dežurni tužitelj, a nakon što prikupe neophodnu dokumentaciju ovom tužiteljstvu, bit će dostavljeno izvješće. Više informacija u ovom momentu ne možemo priopćiti. Zakonom o socijalnoj zaštiti je propisano da je centar dužan da tokom postupka za ostvarivanje prava iz sistema socijalne zaštite izradi individualni plan mjera i aktivnosti u tretmanu i utvrdi svrhu koja se njime želi postići. U mojoj praksi sam primijetila da se ti individualni planovi ne izrađuju, mislim da na taj način centar propušta priliku da proaktivnije djeluje prema svojim korisnicima, da bude više uključen u njihov život i njihove potrebe i da im na brži i lakši način omogući ostvarivanje njihovih prava. Dok čekamo odgovore nadležnih, ponovo je aktualizowana priča o neophodnosti adekvatnije socijalne politike i usvajanja zakona o majci. Poziv vlasti i njenim oponentima da u ovom slučaju budu jedinstveni uputio je poslanik PDP-a u Narodnoj skupštini Nebojša Drinić, koji se u parlamentarnoj proceduri aktivno bavio i porodičnim zakonom. Kako vrijeme prolazi, mi možemo da poboljšavamo taj zakon, da dižemo financijsku ljestvicu, ali ono što je danas potrebno jeste da se usvoji i da jednoroditeljske porodice zaista imaju financijsku podršku. U Srbiji je to riješeno na jedan prost način. Za prvo rođeno dijete jednokratna novčana pomoć, za drugo, treće i četvrto dijete redovna mjesečna financijska pomoć. Dok ne dobijemo konkretniju reakciju nadležnih, stručna javnost podsjeća da je povreda prava iz socijalnog osiguranja krivično djelo. Nesavjestan rad u službi također, pogotovo ako dovede do teže povrede prava drugog. Dostupnost informacija od javnog značaja također je zakonska obaveza Centra za socijalni rad.